Good morning to everybody. My name is Lily from Brimbank City Council Social Support Group. Today I will be presenting Croatian news in the Croatian language. But before I begin, I would like to thank art and culture people for helping prepare this video. Dobar dan, dragi gledaoci. Prije nego krenemo sa vijestima, pogledajte ovu divnu sliku. Da li znate tko je autor slike, gdje se nalazi i naziv slike? Razmislite, ali ja ću vas podsjetiti na kraju emisije. Pa da krenemo sa vijestima iz hrvatske zajednice. 70. rođendan ponosnog hrvatskog kluba Adelaide. Hrvatski klub u Adelaidu ima svoju čvrstu povijest kojom se ponosi. Na Anzac Day 1950. godine 25 Hrvata okupilo se u Hyde Parku kako bi osnovalo prvi hrvatski klub u Australiji. Počeo je odmah djelovati na čelu sa svojim predsjednikom Ljubom Vujnom. Nasljeđe ovih muškaraca, osnivača, i danas je snažno u ovoj zajednici u kojoj Hrvati mogu nastaviti rasti te čuvati i razvijati našu kulturu i tradiciju. Postao je to središnji dom za očuvanje hrvatskog identiteta u Australiji. Dom daleko od rodnog doma. Sredinom 1970. zaključeno je kako su klubske prostorije u Promptonu premale. Novi hrvatski klub izrađen je 1976. godine na temelju udruživanja onih koji su vjerovali u održanje svoje hrvatske kulture i povijesti. Kroz svoju povijest klub bilježi osnivanje i vrlo uspješnog nogometnog kluba 1952. godine te osnivanje vlastite hrvatske škole 1966. godine. Od ostalih organizacija koje danas aktivno djeluju u očuvanju hrvatske baštine i zadovoljavaju potrebe hrvatske zajednice, svakako treba izdvojiti i žensko društvo Katarina Zrinski te hrvatsku folklornu skupinu Lenek. Hrvatski klub Adelaide svoja vrsna je središnjica Hrvata u Adelaidu u kojoj se čuva hrvatski jezik, njeguje hrvatska folklorna i umjetnička baština, održavaju kulturna i politička događanja u okviru hrvatske zajednice. Hrvatska kultura živi i dalje se razvija sa hrvatskim klubom u Adelaidu među članovima hrvatske i šire australske zajednice. Vijesti iz Hrvatske. Sjećate li se vrta u centru Zagreba nastalog nakon potresa? Netko ih je prijavio i grad traži da ga uklone. Susjedi Martina Živković i Boris Novković zasadili su mini vrt kako bi uljepšali potresom razrušen Zagreb, no nakon par tjedana dočekala ih je anonimna prijava. Prije nešto manje od mjesec dana pisali smo o mini vrtu u Zagrebačkoj Preradovićevoj ulici kojeg su zasadili Martina i njezin susjed Boris. I dok se vrtlarenje ispostavilo kao odlična terapija nakon potresa, mini vrt zablistao kao novi divan kutak u gradu koji je izgledao poput grada duhova, ovaj je potez nekome zasmetao. Naime, Martina i Boris dobili su dopis komunalnog gospodarstva u kojem anonimne prijave protiv Borisa Novkovića u kojoj se traži da se očituju te da se taj dio vrati u prvobitno stanje. Postupa li se po zdravom razumu ili se zaista reagira na svaku anonimnu prijavu, pitala se Martina i dodala. U razrušenom gradu, mjesec dana nakon potresa, s užitkom i od srca Boris i ja smo odlučili pokloniti gradu i građanima jedan mali kutak optimizma, umjeti malo života, podignuti raspoloženje. Ljudi koji su prolazili bili su inspirirani time, fotografirali nas, govorili da će i oni napraviti isto čim prođe korona. Nikad nijedan post nisam vidjela na Facebooku koji je imao isključivo pozitivne komentare kao taj u grupi Potres u Zagrebu, svi mi u centru. Zato vas lijepo molim, dragi susjedi, prijatelji, odvjetnici, savjete i naputke kako se na ovo očitovati. Jer ja zato kaznu neću platiti, niti ću ikada počupati biljku koja raste i nikome ne smeta. O situaciji se oglasio i Boris Novković koji je izjavio sljedeće. Ganulo me je da je anonimni junak našao vremena da moju susjedu Martinu i mene prijavi komunalnom redarstvu za neovlašteno sađenje cvijeća ispred naših kuća u Preradovićevoj ulici u središtu Zagreba. I posebno njegov vrhunski odabir savršenog trenutka za prijavu. Kada je centar našeg grada teško pogođen potresom i dok smo bili u karanteni zbog koronavirusa. Razlog zašto smo moja susjeda Martina i ja odlučili urediti kazetu oko patuljastog bagrema sadnjom cvijeća i trave je taj da ista nije bila pipnuta i održavana otkad je zasađena krajem 2018. godine kada je posađeno drveće nakon uređenja naše ulice.
Željevši uljepšati naš grad i našu ulicu stradalu od potresa, uložili smo naš trud, vrijeme i novac, dok je centar bio sablasno pust da poklonimo građankama i građanima našeg voljenog Zagreba lijepo uređenu kazetu oko Bagrema sadnjom ukrasnog cvijeća i trave. Veseli me i zahvaljujem se svima od reda koji su na društvenim mrežama pozdravili našu inicijativu. Očekujem od grada Zagreba da odbaci prijavu protiv moje susjeda i mene, da nas pohvali za naš trud i inicijativu, te da na isti način urede sve kazete oko drveća, ne samo u našoj ulici, nego i po centru Zagreba. Ovo je dokaz da se ovakvim malim akcijama može još više uljepšati naš Zagreb. Nevrijeme je poharalo Istru. Jako nevrijeme je u subotu iza podneva pogodilo središnju Istru. U međuvremenu, koje je trajalo oko pola sata, snažna tuča doslovno je zatrpala ceste, a uništeni su brojni usjevi. Bila je toliko snažna da su ljudi počeli trčati i micati aute u garaže ili ih pokrivati sa dekama. Za poljoprivrednike je šteta bila ogromna, ispričali su stanovnici za lokalne medije. Istramet je na svojoj Facebook stranici u snimke nevremena objavio i radarsku snimku uz napomenu kako se radi o do sad najjačem nevremenu ove godine. Nevremena s jakim olujama i vjetrovima u Istri nisu rijetkost, no ipak ovolika količina tuče na početku svibnja ne događa se često. Čini se kako ćemo se morati pomiriti s tim da nam priroda sve češće pokazuje svoju čud. Iz sporta. Modrić peti po redu po zaradi u Madridu. Real Madrid nikada nije iznevjerio svoje najbolje igrače u novčanom smislu. Hrvatski kapetan Luka Modrić jedan je od tih sretnih talenata koji se nalazi na platnoj listi Los Blancosa. Radi gospodarske krize uzrokovane koronavirusom, Los Blancosu za 10% smanjili plaće svojim igračima tijekom 12 mjeseci sezone. Čak i s ovakvim smanjenjem plaće, velike svote novca podijelit će se zvijezdanim talentima, čak ako oni ne budu nastupali na travnjaku radi odgođene sezone. Modrić je po visini svoje plaće nalazi na petom mjestu u klubu, te kući odnosi nevjerojatnih 4,9 milijuna eura ili 15,9 milijuna australskih dolara za cijelu 2020. godinu. I da se vratimo na našu sliku. Naravno, to je dijelo poznatoga skulptura majstora Ivana Meštrovića, Zdenac života, a nalazi se u Zagrebu ispred Hrvatskog narodnog kazališta. Hvala, dragi gledaoci, do sljedećeg puta.